vaše mišljenje? Pa budući da sam obilazio dosta sličnih mjesta u inozemstvu, mislim ovo je briljantno dostupno. Ovo je ne samo apsolutno najvažnija i najbolje organizirana vinska smotra u Hrvatskoj, nego ovaj današnji dan, dakle prvi dan ocjenjivanja za ministru i današnje svjetsko prvenstvo Malvazije, doista se može uspoređivati sa ozbiljnim svjetskim vinskim manifestacijama. Mislim da je strahovito značajno za hrvatsku vinsku scenu da se pokazalo kako se kod nas može organizirati nešto tako visokog ranga i nešto toliko, nešto što je zapravo što je svo vrijeme išlo posve perfektno, bez jedne pogreške. Mislim da je dizanje standarda nešto strahovito važno za hrvatsku vinsku scenu. Ovo je na razini ocjenjivanja vina i na razini vinskih smotri strahovito dizanje standarda u odnosu na sve slične manifestacije.